Mjesec, višenamjenski zagonetni pratitelj Zemlje. Pjesnici me služio kao inspiracija, zaljubljenima kao fenjer, astronomima kao najbolja meta za njihove teleskope, a astronautima kao izazov koji treba osvojiti. No popis time niti izbliza nije gotov. Mjesec krije mnoge zagonetke, počevši od nevjerojatne činjenice da se nalazi u takvoj orbiti da za vrijeme pomrčine Sunca njegov obris precizno prekriva Sunce, nije niti veći niti manji od njega. Nevjerojatna je činjenica koja je dobro poznata, a to je da je Mjesec uvijek istim licem okrenut prema Zemlji. Ali na stranu s time, ono što nas danas zanima jest, je li Mjesec doista toliko pusto mjesto? U ovom trenutku u formulu moramo ubaciti čarobnu riječ NLO. Puno indicija da se nešto kreće ili leti mjesečevom površinom. Neobične su pojave stoljećima viđene na Mjesecu teleskopima, a u novije vrijeme svemirskih sondi i iz puno veće blizine. Što se to tamo gore zbiva? Možda ćemo ponešto saznati ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Gospodin Ivan Šematović, koautor je knjiga Homo X i čovjek i NLO. U ovoj potonji bavio se našim današnjom temom, a to je pitanje nezemaljske prisutnosti na Mjesecu. Dobro večer. Dobro večer svima. Uobičajeno je poimanje Mjeseca da je to jedno sterilno tijelo na koje naravno nema života niti ičega drugoga. Međutim, danas ćemo pričati o drugačijem pogledu na stvari. Kako se u tu priču o sterilnosti Mjeseca uklapaju neka druga viđenja vezana uz aktivnosti na Mjesecu? Što se tiče života na Mjesecu, to je staro pitanje koje već dugo golica ljudsku maštu. Sve do prije 40 godina, dok nisu prva izravna istraživanja mjesečeve površine pokazalo ono što ste vi uvodno rekli, da je on apsolutno sterilno tijelo. Na njemu su takovi surovi uvjeti. Nema atmosfere, nema magnetskog polja. Kozmičko zračenje na njega prodire u punoj jačini i nema uvjeta za spontani razvoj ili opstanak bilo kakvih mikro ili makroorganizama na nama poznatoj osnovi života. No, to ne priječi mogućnost da na Mjesec ne dođu neki došljaci, da na njemu privremeno borave po potrebi da podižu svoje baze i da se to sve skupa ne zbiva već možda tisućama, desecima tisuća, pa možda i stotinama tisućama godina. Jedna od najfascinantnijih tema po pitanju neobičnih zbivanja na Mjesecu jest fenomen koji ima jednu englesku kraticu, TLP, Transient Lunar Phenomena, mogli bismo ga prevesti kao neobične prolazne svjetlosne pojave uočene na Mjesecu, ovako u punom smislu na hrvatskom. To je nešto što daleko prethodi ikakvim pojmovima poput NLO i slične stvari. Od kada su takvi fenomeni viđeni na Mjesecu i koje su njihove osobine? Prva viđenja neobičnog fenomena na Mjesecu, da se na njemu nešto zbiva, vjerojatno su bili bljeskovi koji su zapaženi prema kronologiji koja je zabilježena do danas negdje oko 1540. godine. To su bili bljeskovi koji su vjerojatno nastali zbog pada manjih nebeskih tijela, meteorita ili planetoida na Mjesečevu površinu. To su bili silne eksplozije koje su se morali vidjeti prostim okom sa Zemlje. Kasnije su se razvojem dalekozora, sve jače dalekozora, prvih teleskopa pa do sve do najmodernijih teleskopa i modernih astronomskih metoda snimanja mjesečeve površine snimile mnoge interesantne pojave koje su se mogli podijeliti u nekoliko skupina. Ima ih evidentirano prema nekim podacima što istraživa jedan američki astronom Gizup oko 1600 zabilježenih i tu se može vidjeti prvenstveno, ako ih se podijeli u četiri osnovne kategorije, velike bljeskove poput silnih munja. Zatim se vide neki oblaci poput pare ili plina, čija se boja razlikuje od mjesečeve površine kako klize preko površine. Zatim su uočeni neke svjetlije ili tamnije mrlje koje prilijeću nad mjesečevom površinom. Zatim su primijećeni neki objekti, čini mi se neki zid se spominje, koji je neko vrijeme postojao, a zatim toga zida više nema i nitko ga ne može snimiti. Kao da je bila neka građevina koju je neko vrijeme koristio i kasnije maknuo. Sve skupa se te pojave zovu zbirnim imenom Transient Lunar Phenomena, što bi se moglo prevesti kao prijelazne mjesečne pojave. Naime, o čemu se radi? Ti fenomeni nisu stacionarni. Oni traju
tek kraće vrijeme, možda nekoliko sekundi ili nekoliko minuta, pojave se i nakon toga se utrnu kao da ih nikad ne bilo. Ako se u taj trenutak gleda i snima, onda ih imamo evidentirano, ako ne, onda prođu nezapaženi. Zato se zovu prelazne ili tranzitne mjesečeve pojave. U 400 godina koliko su one bilježene, da li je moguće na neki način ih locirati na neke dijelove mjeseca? Imamo i sliku karte koja je na neki način pokušala zapažene pojave obilježiti. Da li su one vezane uz nekakva konkretna mjesta na mjesecu? Ima rađena je sistematizacija TLP-ova, ne samo prema njihovoj prirodi, nego je rađena i prema lokacijama na koje se mogu zapaziti na nama vidljivoj površini mjeseca. Prvo što je uočeno kad se ucrtavalo pozicije, gdje su te pojave zabilježene očima, viđene ili zabilježene našim kamerama, vidi se da su nagomilane na sjevernom mjesečevoj atmosferi pretežito, posebno u njegovom sjeverozapadnom kvadrantu. Nešto manje ih ima na južnoj hemisferi mjeseca, a podosta ih je primijećeno u velikoj kraterskoj ravnici plato promjera 100 km. Spominjali ste doktora Morisa Jessopa, kakva je njegova uloga u istraživanju TLP-a i tko je on uopće bio? To je bio poznati američki astronom iz sredine prošlog stoljeća. On je bio u vrhuncu karijere negdje 50. godina, bavio se astronomijom, fizikom i on je prvi američki znanstvenik koji je načinio katalog od 1600 TLP-ova, sistematizirao ih, proučio, vidio na kojim lokacijama se učestalo javljaju i na osnovu toga je iznio negdje 56. godine vrlo smionu hipotezu da se po svoj prilici u kraterskoj ravnici Platon nalazi aktivna velika izvanzemaljska baza. To je bilo jedino moguće objašnjenje prema njemu da se te pojave protumače. Jer se nisu uklapale ni na koji način u naše viđanje mjeseca kao apsolutno mrtvog svemirskog tijela. Uh-huh. Što se kasnije dogodilo sa Jessopom i sa njegovim razmišljanjima? Nažalost, Jessop je imao nesreću da živi u doba najžešćeg radnog rata u 50. i 60. godinama. Tada je bilo spominjanje bilo kakvih izvanzemaljaca, da bi na mjesecu mogla postojati neka izvanzemaljska baza, da je to nama nadmoćna tehnologija, da oni tom tehnologijom mogu neutralizirati naše nuklearno oružje. To je bilo nedopustivo za Ameriku kao vodeću svjetsku silu i zbog toga jer je bio čovjek koji i previše znao i previše govorio, on je na jedan misteriozan način maknut sa scene, čini mi se 57. ili 8. godine, navodno je nađen ugušen u svojem automobilu zbog ispušnih plinova. Dobro, toliko o tome za sad, još ćemo se vratiti na TLP. No, jedna od uvijek uzbudljivih priča s područja ufologije jest ona o mogućim susretima svemirskih ekspedicija na mjesec sa čudnim pojavama. Giuliano Marinković. Dana 20. srpnja 1969. godine u lunarnom modulu misije Apollo 11 na mjesec su sletjeli astronauti Neil Armstrong i Buzz Aldrin. Za vrijeme njihove šetnje astronaut Michael Collins kružio je oko mjeseca u glavnoj kapsuli. Istraživači tvrde kako cijela istina o tom povijesnom događaju još uvijek nije objavljena. Posada Apollo 11, kao i mnoge naknadne svemirske misije, navodno su imale tajanstvenu pratnju. 74. godine u Hamburgu prilikom posjeta Neil Armstronga Njemačkoj, dr. Teichmann ga izravno pitao da li je on imao bilo kakve susrete, viđenja ili nečeg van protokola tijekom legendarnog Apollo leta sa prvim iskrcavanjem na mjesecu. On kaže da, vidio sam nepoznate leteće objekte, doslovce tako. Kasnije je to vrlo gromko zazvučalo u tom smislu da nije odgovaralo određenim interesnim krugovima. Išlo je sve do toga da su proglasili da je kod Neila Armstronga prisutna živčana rastrojenost. Do sličnih podataka došao je i James Fox, autor dokumentarnog filma Out of the Blue. U ufološkoj zajednici prevladava mišljenje da se radi o jednom od najboljih dokumentaraca na temu NLO-a. James je napravio detaljno istraživanje u kojem je izdvojio poznatije incidente i očevice. Kontaktirao je utjecajne političare, znanstvenike, vojne časnike, pilote i astronaute. Upoznao je i Faye Ann Potter, sestru astronauta Buzza Aldrina, drugog čovjeka koji se šetao mjesecom.
Napokon je uspjela nagovoriti Aldrina da pristane na intervju s Jamesom. Međutim, Buzzova neodlučnost da javno progovori o svom iskustvu dovest će do razočaranja filmsku ekipu. Massaging, they managed to get him to agree to break his UFO sighting story for the first time with me. Nakon godina nagovaranja uspjeli su nagovoriti Baza da prekine šutnju i ispriča mi priču o NLO-u. Razgovarali smo telefonom. Rekao je kako ima turneju i predstavlja knjigu, te da se nalazi na jugu Francuske. Posudio sam novac, okupio snimatelje, otišao na zrakoplov i krenuo na jug Francuske. Stalno je govorio da je zauzet i odgađao intervju za sljedeći dan. Peti sam mu dan rekao kako me snimatelji više ne mogu čekati. Došao sam na recepciju gdje me čekao telefonski poziv. Bio je to Buzz Aldrin. Rekao sam mu da ljudi poput njega mogu ovakvu temu podići na vjerodostojnu razinu. Buzz je spomenuo Paula Allena, koji je upravo dao donaciju za projekt SETI, zbog čega su ga mediji proglasili ludim. Rekao je, ne želim da se to i meni dogodi. Pokušavam dobiti financijsku potporu za izradu rakete pomoću koje bi se civili slali u svemir. Ne želim to ugroziti, stoga ne mogu sudjelovati u intervjuu. I to je bilo to. Gostovao sam s njime i u TV emisiji Larrya Kinga na CNN-u. Tada je izjavio kako uopće ne zna tko sam. Dakle, 19. srpnja 1969. To je dan uoči landinga na mjesec. Oni su primijetili praktički dva svjetleća elipsoidna objekta u mjesečevoj atmosferi koji su manevrirala, nisu orbitirala, nego su manevrirala i ostala su zabilježena na snimcima Buzza Aldrina. Te fotografije NASA nikad nije pustila u javnost. Ovo je fotografija iz misije Apollo 12. Prikazuje svjetleći eliptični predmet koji se nalazi iznad astronauta. Toliko snažno svijetli da je osvijetlio cijelu lijevu stranu astronauta. Sunce naravno nema oblik elipse ili tanjure. Ono je sfera, a ne elipsa. Kako je moguće previše osvijetliti samo dio fotografije? Pogledajte ostatak slike. Pogledajte tlo i topografiju na lijevoj strani. Pogledajte kamenje na tlu. Ono nije previše osvijetljeno. To je još jedna zanimljiva fotografija koja potiče na razgovor o zanimljivim mogućnostima. Nekoliko minuta nakon lansiranja, dakle, u srpnju je bio lansiran prethodni Apollo sa Buzzom Aldrinom, Collinsom i Armstrongom, a onda je tamo u studenom mjesecu, studenom 69. išao Apollo 12. Nekoliko minuta nakon lansiranja ove Apollo letjelice primijećeni su, na jednom mjestu, nego na niz promatračnica u Europi, i niz astronoma primijetio je svijetle objekte koji su pratili Apollo 12. Isto tako se može uzeti jedan vrlo vjerodostojan svjedok i vrlo kompetitivan. Radi se o akademiku doktoru Glenu Seaborgu, koji je dugo godina radio u NASA-nim programima i koji je jednom prilikom izjavio: nismo vidjeli sve što je snimljeno sa prvim dolaskom na mjesec. Nakon incidenta s NLO-ima u blizini zračnih baza NATO-a u istočnoj Angliji iz 1980. godine, pripadnik vojnog osiguranja Larry Warren imao je prilike vidjeti na vojnom sastanku tajni film koji je prikazivao kronologiju fenomena. Film je prikazivao događaje do svemirskog programa. Kunem se Bogom da smo vidjeli strukture na mjesecu u obliku kutija. Bile su boje pjeska. Tada smo vidjeli astronaute kako u daljini pokazuju u smjeru tih struktura gdje se objekti kreću po površini mjeseca. To je definitivno snimljeno u misijama Apollo. Na konferenciji za novinare Razotkrivanje, koja je održana 9. svibnja 2001. u Nacionalnom novinarskom klubu u Washingtonu, istupilo je 20 bivših vojnih djelatnika i znanstvenika koji su prezentirali svjedočanstva bliskih susreta s NLO-ima iz prve ruke. And I worked at Philco Ford Aerospace for
Radila sam u tvrtci Philco Ford Aerospace od 1967. do 1981. godine. Tijekom tog razdoblja izraživala sam mjesečeve mape te nacrte lansiranja i spuštanja za NASA-u. Znam jednog čovjeka koji je bio u karanteni s astronautima Apollo. Rekao mi je da su astronauti vidjeli letjelicu na mjesecu tijekom spuštanja. On je također bio uplašen. Rekao je da astronautima nije bilo dopušteno da o tome govore. Amerikanci imaju dovoljno novaca da financiraju takve projekte. Međutim, da li su oni gore došli do nekakvih informacija, da li na mjesecu postoji nekakva druga aktivnost vezana ne za zemaljsku, nego za možda za neka bića koja su došla prije nas na mjesec, to je sada možda stvar špekulacije, međutim, svi ovi razgovori između astronauta, ono što je poslije izašlo iz tih njihovih međusobnih razgovora u javnost, je to da su se u biti oni gore, a to je izraženo u jednoj neslužbenoj formi, da su se gore ipak susreli sa nekakvim vanzemaljskim civilizacijama koje gore borave na mjesecu već mnogo, mnogo prije nas. Prije nego što se mi malo pozbavimo astronautima i fotografijama, da završimo priču o fenomenima koji prelaze preko mjesečeve površine. 50. godina dr. Jessa početno nije slavno završio sa svojom idejom, međutim, 10. godina kasnije situacija je bila drukčija. Riječ je o dokumentu koji danas se može čak naći na internetu, pa svi zainteresirani ga mogu tamo i potražiti, a vi ćete nam reći kakav je to dokument, koga je izradio i što se tamo može naći. Početno 60. godina bio je pokrenut u Americi na inicijativu predsjednika Kennedyja, veleban i prestižni program istraživanja mjeseca izbliza, poznat pod imenom Apollo. On je predvidio neki 10-15 misija na mjesec i za potrebe obuke astronauta Apollo misija oni su morali uz samu geografiju mjeseca vrlo dobro poznavati i neobične pojave koje se zbivaju na njegovoj površini jer se nikad ne zna sa čim će se tamo susresti. U tu svrhu je NASA izradila 1968. godine jedan mali tehnički izvještaj koji se u hrvatskom prijevodu može nazvati kao kronološki katalog izvješća o neobičnim događajima na mjesecu. U njemu je obrađeno i sistematizirano oko 600 zbivanja u razdoblju od nešto više od 400 od 1540. do 67. godine i oni su bili solidna podloga da se astronauti upoznaju šta se to tamo zbiva da ne bi bili iznenađeni ako nešto tako naiđu. Sve fino, po desetljećima po astronomima koji su vidjeli neku pojavu i slično. U ovom prilogu koji smo gledali spominjao se program Apollo, naravno. Od misije Apollo 8 do Apollo 17 brojne su priče o susretima sa NLO-ima. Ima li još nekih koje su vrijedne pričanja? Pa ima. Tih susreta je bilo dosta. Astronauti Apollo misija su svi bili redno dosta škrti u izjavama kad su se vraćali sa tih putovanja, ali se je vidjelo po njima da su oni bili vidno zbunjeni. Dakle, vidjeli su očito, to proizlazi iz njihove zbunjenosti, daleko više nego što se očekivalo, nego što je njihova prethodna obuka njima pružila. Oni o tim zbivanjima nisu nikad davali previše precizne izjave, mnogi se nisu nikad ni usudili progovoriti, ali je s vremenom procurilo u javnost dosta priča koje je teško provjeriti. Neki od njih govore da su sve misije Apollo bile manje više diskretno praćene iz relativno male udaljenosti na čitavom putu od Zemlje do Mjeseca. Evo, u ovom prilogu smo imali malo prije prilike vidjeti da su čak i snimljene neke neobične svjetlosne pojave koje se pripisuju NLO-ima kad su astronauti bolavili na mjesečoj površini. Neke NLO-e su snimili i druge svjetlosne pojave prilikom orbitiranja u zoni Mjeseca. Zatim postoje neki kriptirani fonografski zapisi gdje su se astronauti izravno obraćali u šiframa, šifriranim jezikom bazi u Houstonu kad su išli na neku neobičnu pojavu ili NLO. Sad ćemo svi mi malo poigrati sa fotografijama. Imamo jednu malu zbirku koju ćemo započeti sa jednim tornjem, a vi nam redom opisujte sadržaj i izvor tih fotografija. Izvori orbitalnih fotografija bili su najprije sateliti koji su letjeli
prije Apollo misije oko mjeseca, oni su dali neke interesantne detalje, no kudikamo najinteresantne snimke proizašle su od posada Apollo misija dok su orbitirali oko mjeseca. Na slici je prikazan dio kratera Lobačevski u kojem se može nazriti u bijelom krugu, otprilike u sredini, jedna tornjaska struktura koja desno dolje prema centru baca kosu sjenu. Ono što najviše zapanjuje je da je ona negdje visine 800 do 1000 metara i teško je objasniti da bi nastala bilo kakvim prirodnim procesom. Snimao je Apollo 16 u 72. godine. Zatim je vrlo interesanta slika iz 65. godine koju je snimio sovjetski zond 3. U njemu je prikazana jedna vrlo tenovida tornjasta formacija visine 30 km. Ona strši iznad horizonta poput nečijeg gorostarskog palca i nije objašnjena slika i niska rezolucija i ne vide se detalje, samo se vide silueta. Slijedi interesantna snimka s površine mjeseca koju je načinio 73. godine sovjetski Lunokhod 2 koji je nekoliko mjeseci, slikovito rečeno, šetao jednom kraterskom dolinom Litrov u području gorskog lanca Taurus Montes. Tom prilikom je snimio jedan kameni obelisk ravnih bridova, oštrih kuteva koji se nikako ne uklapa u prirodne tvorbe. Na jednoj orbitalnoj snimci vidi se jedna eliptična, veoma pravilna kupolasta formacija, pravilna oblika za koju je nasljedni geolog Faruk Elbas ustvrdio da se materijal kojim je prekrivena razlikuje od okolnog materijala u moru tišine u kojem se to sve skupa nalazi. Dakle, taj materijal je očito donesen i ima mjesta pretpostavke da se radi o umjetnom objektu, o građevini. Prilikom orbitiranja snimljena je i jedna vrlo zanimljiva pojava, jedan jaki bljesak na mjesečevoj površini. Teško je reći da li se to radi o nekoj konstrukciji koja je obložena staklom, da li se radi o nekoj ostakljenoj površini usled neke eksplozije ili možda udara neke silne električne munje pa reflektira svjetlost, u svakom slučaju golica oči. To je fotografija s nevidljive strane mjeseca. To je fotografija s nevidljive strane mjeseca. Dobro, što imamo dalje na repertoaru? Zatim ono što posebno intrigira istraživače mjesečeve površine je da je na njemu na više mjesta uočeno niz veoma pravilnih jaruga ogromnih dimenzija što se tiče protezanja koje imaju ujednačen profil. Dakle, širina, dubina prolaze preko mjesečevih ravnica, idu preko brda koje djeluju kao da su oglodana, zatim se opet nastavljaju u ravnici, neko od njih protežu se, kao što se vidi na slici, u blizini kratera Magellan, u susjednom krateru koji je potpuno išaran ravnim linijama i zatim ravnim segmentnim linijama koje pod blagim lukom mijenjaju smjer. To sve skupa se doima kao neki veliki površini kopovi ili možda neka prometna infrastruktura. S fotografijama još nismo gotovi. Naime, misije na mjesec pribavile su nam tisuće fotografije njegove površine iz relativne blizine, pa čak i slike tamne strane mjeseca. Nešto toga smo već vidjeli, o nečem smo samo čuli glase. Ali velik dio ih je ovdje prisutan svuda oko nas i dostupan za analize. Na sceni alternativne astronomije i planetologije djeluje skupina analitičara navodnih anomalijskih fotografija. Poznati su kao uporni kritičari državnih svemirskih agencija i organizacija. Skupina najčešće optužuje američku svemirsku agenciju NASA kako skriva dokaze o postojanju građevina na Marsu i Mjesecu. Što više promatrate Mjesec, to vam je on neobičniji. Kažu da je Mjesec šupalj. Kad je tijekom misije Apollo bačen modul na Mjesec, zazvonio je poput zvona. Neki krateri na Mjesecu nemaju dno, kao da su ulazi u Mjesec. Postoje dokazi koji upućuju da je Mjesec umjetni satelit. NASA smatra da Mjesec nije dio naše planete niti našeg sunčevog sustava, da je stari, da je on tijelo stavljeno u posebnu orbitu. Njegova orbita je neobična, a on se uvijek okreće tako da je tamna strana Mjeseca sakrivena od naših pogleda. Nikad je ne vidimo.
Što više, mjesec je na takvoj udaljenosti od Zemlje da u vrijeme pomrčine sunce on savršeno prekriva sunce. Ni više ni manje, 3 minute. Je li mjesec slučajno u toj orbiti? Ja mislim da nije. Da nam je mjesec bliže, za vrijeme pomrčine bio bi veći od sunca, a da je dalje, činio bi se manji krug. Najpoznatiji analitičar anomalijskih fotografija svakako je Richard Hoagland. Tijekom medijskog praćenja svemirskih misija Apollo bio je znanstveni savjetnik televizijskog voditelja CBS-a Waltera Cronkite-a. Hoagland je osnivač analitičke skupine misije Enterprise. On tvrdi da su napredne civilizacije jednom postojale na Mjesecu i Marsu te na mjesecima Jupitera i Saturna. Aktivno prati objavljivanje fotografija Mjeseca u publikacijama NASA. Fotografije objavljene u znanstvenom radu iz 2006. godine privukle su mu pozornost. Znanstvenici sa sveučilišta Brown objavili su svoj rad o takozvanoj INA depresiji. To je jedno područje na mjesecu koje se nalazi oko mjesečeve sredine. Promjer depresije je oko 3 km, a duboka je 30 metara. Vrlo je neobična. Otkrili su je astronauti jedne od Apollo misija dok su iz orbite promatrali površinu mjeseca. Apollo 16 imao je posebnu kameru, sličnu špijunskim kamerama iz 1950. i 60. godina, koje su korištene za fotografiranje Sovjetskog saveza i tamošnjih raketnih baza. Kad sam pogledao rad sa sveučilišta Brown, primijetio sam da je to neobično područje upravo snimila ta špijunska kamera. Depresija sliči slovu D s ravnim donjim dijelom. Unutrašnjost je puna struktura i geometrijskih oblika. Nikada nisam vidio nešto što toliko jasno pokazuje umjetne građevine na mjesecu. To je drevna arheološka iskopina. Mislim da je netko kopao na ovom području i tako razotkrio ruševine koje se nalaze ispod prašine. Detalji depresije izgledaju poput zgrada. Možete vidjeti zidove, srušene građevine i ruševine. Ti oblici upućuju na inteligenciju. Imamo stotine fotografija s mjeseca. Mislim da neke od njih prikazuju aktivnost NLO-a. Mi želimo otvoreno raspravljati s onima koji sumnjaju u to. Ovo je fotografija tamne strane mjeseca za vrijeme prolaska Apollo 12, kad je sunce bilo na suprotnoj strani. Budući da je ovo snimka tamne strane, ništa ne bi trebalo sjajiti na površini mjeseca. Slika bi trebala biti gotovo sasvim crna i ne bismo trebali vidjeti geografska obilježja. Ovo je fotografija visoke razlučivosti. Time se postavlja pitanje, dolazi li ta svjetlost s površine? Postoji li ondje nešto što proizvodi tu svjetlost? I nalazi li se ona između Apollo 12 i mjeseca? Ako je to sunčeva svjetlost, ona ne bi osvjetljavala samo jedan mali dio fotografije. Ja mislim da svjetlost dolazi s površine ili iznad površine. To nikako nije prirodni fenomen. Ako mi nismo zaslužni za to, onda je netko drugi. Even there's evidence that there's artifacts, structures on the moon and probably on Mars and other planets too, I think. On the moon. Dokazi o artefaktima nađeni su na Mjesecu i Marsu. Na Mjesecu su pronađeni obelisci, zovu se Blairovi očnjaci, a na Mjesecu su i druge neobične strukture, piramide, platforme koje nalikuju na piste te krateri s neobičnim strukturama. Pogledajte ovaj središnji krater, onaj veći koji se nalazi otprilike na sredini slike. Iznad njega se nalazi mali krater i možete vidjeti kako se iz njega nešto preljeva u veliki krater. Na mjesecu postoje poravnata područja, slično kao na jugozapadu SAD-a, kad letite iznad rudnika. Možete vidjeti područja s kojih je uklonjen materijal. Nešto je to moralo učiniti. 1867. Imamo razvoj optičkih uređaja, znači teleskopa i turbina. Astronomi su tada registrirali postojanje jednog kratera u moru Vedrine, čiji je promjer bio oko 12 km. Taj krater je dobio naziv Lini po jednom poznatom biologu i prirodnjaku i on je bio tada pažljivo ucrtan u karte mjeseca. Međutim, što se desilo poslije, nakon 2 godine, taj krater je misteriozno nestao. Astronomi iz SAD-a u Arizoni uočili su 1963. godine divovske pokretne objekte duge 5 km, a široke 300 metara. Oni su se kretali isto tako u strogom geometrijskom rasporedu, a između njih nalazili su se manji objekti veličine do 150 metara.
Kad je 60. godina započeo sovjetski svemirski program, poslali su sonde da fotografiraju tamnu stranu mjeseca. Jedna fotografija pokazuje vrlo visoke, uske strukture koje bacaju oštre, duge sjene. Proučavao ih je britanski astronom Blair i nazvao ih Blairovi očnjaci. To su obelisci. Jedan je vrlo visok, a uokolo je 5 ili 6 manjih, koji tvore geometrijski uzorak. Zvuči fantastično, ali kao što postoje obelisci na Zemlji, tako postoje i na Mjesecu. Sovjetska sonda Luna 9, to je bilo 3. veljače 1966. godine. Ona je snimila četverobridne stupove odsječenih vrhova na relativno ravnom mjesečevom tlu. Druge fotografije koje su snimljene na Mjesecu, a pokazuju Kleopatra i Nikle, snimila je američka sonda Lunar Orbiter 2. To snimke su napravljene u studenom 1966. godine i kako je to snimljeno u to božićno vrijeme, ti su objekti u biti dobili naziv iz NASA božićnim jerkama. O neobičnim fotografijama sonde Lunar Orbiter svjedočio je i Carl Wolf na konferenciji Razotkrivanje. Sredinom 1960-ih radio je u zračnoj bazi Langley u Virginiji. Bio sam zadužen za popravak fotografske elektronike. Odveden sam u laboratoriji gdje oprema bila u kvaru. U toj prostoriji nalazio se u to vrijeme jedan dočasnik zrakoplovstva. Nakon 30 minuta razgovora rekao mi je kako su otkrili izgled stražnje strane mjeseca. Zatim je počeo pokazivati fotografije na kojima su se jasno vidjele strukture, građevine oblika gljive, kružne građevine i tornjevi. Uplašio sam se u tom trenutku jer sam znao da je time narušio sigurnost. Kada sam otišao kući, naivno sam mislio kako trebam pričekati, jer će to jednom biti objavljeno u večernjim vijestima. Moji se kolege i ja bavimo znanošću. Radimo na naprednim istraživanjima. Neki nisu sretni zbog toga jer im se ne sviđa pomisao da im svemirska agencija možda nije rekla istinu. Mi već godinama tvrdimo, a za to imamo i dokaze, da nam NASA nije rekla što je sve pronađeno na Mjesecu. Osim ovih fotografija koje su jasnije ili manje raznatljive, također u najnovim dokumentarnim NLO filmovima, da ih tako nazovem, prisutne su i slike na kojima se vide tragovi brisanja. Jeste li upoznati sa takvim slikama? Jesu upoznati s tim. Takvim slikama ima dosta, naime ovo što je spomenuto u prilogu. NASA ni izdaleka nije objavila cijeli fundus fotografija i filmova koje su snimili astronauti Apollo misije, prethodni sateliti koji su snimali mjesec izbliza, nego se javnosti date samo one slike i to samo mali broj na kojima nema previše nezgodnih detalja. Ali nismo ni mi potrošili cijeli naš fundus, baš poput NASA. Stali smo kod fotografije vezane uz krater Magellan, pa možete nastaviti sa opisom i nekakvim podacima vezane uz fotografije. Krater Magellan je interesantan po tome jer se iz orbite, ono što se na teleskopima ne može vidjeti, može uočiti neka neobična piramidalna stepenasta formacija u samom središtu. Ona pravilnim izgledom posve ododara od tipično nepravilne formacije središnje kraterske gore na Mjesecu. A osim toga, i samo dno kratera ima neke neobične strukture kakve se ne mogu uočiti u ostalim tipičnim mjesečevim kraterima. Jedna vrlo interesantna orbitalna snimka Mjeseca, i to njegove nama nevidljive strane, pokazuje pravilne geometrijske oblike. To je nešto poput nekih kratera na koje se nadovezuju neki geometrijski pravilni rovovi koji se međusobno dopunjuju pravilnim geometrijskim lukovima. Sve skupa zbog izrazite pravilnosti djeluje artificijelno, dakle da je djelo nečiji inteligentni ruku. Posebno se vidi dolje desno u samom kutu jedan pravokutni rov sa dvije međusobno okomite ravne jaruge. Interesantna je jedna slika, skupina paralelepipednih struktura ispod jednog velikog mjesečeva brda u ravnici. Ona podsjeća na građevine s ravnim krovom i obzirom na grupaciju i ujednačen oblik djeluje kao nečija lunarna baza. No, kudikamo najviše bure
možda je donijela jedna orbitalna fotografija na kojoj se mogu vidjeti iz orbite tri velike nakupine formacija, dosta ujednačene veličine, prilično pravilna oblika, na ravnici nama nevidlje i polutke mjeseca. Ono što posebno udara u oči je to da se boja tih formacija bitno razlikuje od mjesečeva tla. Ta tri ogromna kompleksa se zbog nekih detalja, dakle kontrasta u boji, geometrijske pravilnosti, na donjem dijelu se vidi jedan vrlo pravilan luk sa desne strane, govori o prilog hipotezi da se radi o artificijelnim strukturama. I na sljedećoj slici vide se upravo ti detalji znatno bolje. Zaključak prepuštam vama. No, da baze na mjesecu nisu samo stvar sadašnjosti, nego možda i najdrevnije prošlosti, svjedoči i jedna orbitalna snimka dijela kratera Kepler i njegovog vanjskog okoliša. Naime, na toj fotografiji mogu se uočiti neke strukture koje podsjećaju svojim izgledom na davno napušteni kompleks nekih rušenih građevina ili možda u nekom ratnom sukobu uništenih građevina. A u samom krateru Kepler može se vidjeti jedna jaruga za koju se pretpostavlja da se nekad na tom dijelu nalazila, vrlo je pravilna oblika, i stoga se pretpostavlja da se tu nalazila neka velika građevina koja je zbog nečega srušena. Sad dolazi isto zanimljive fotografije. Sad dolazi na samom kraju ove niske interesantni detalji. Naime, još 65. godine su uočene na jednoj orbitalnoj snimci u samom središtu mjesečeva diska gledano sa Zemlje tajnovite usporedne linije koje geolozi ne znaju protumačiti. Logično tumačenje je da su to, a ima zato i dokaza, vjerojatno tragovi neke velike vozila transportera koja prolaze s vremena na vrijeme mjesečevom površinom. I zato idemo na sljedeću sliku. Da, i na sljedećoj malo slici vidi se jako dobro jedan trak na prašnoj mjesečevoj površini koji podsjeća kao da je u mjesec u pjesak bacio netko neki veliki, masivan, težak lanac pa ga podignuo. To su otisci koji su ujednačene veličine, koji se periodički ponavljaju. Najinteresantnije, sasvim desno vidi se jedno kuglasto, elipsoidno tijelo koje bi trebalo predstavljati taj transporter, a koje to ostavlja trag u tom trenutku. Koje ostavlja i da je se radi o nekom tijelu, vidi se njegova izdužena sjena koja pada prema dolje. I za kraj još jedna slika. I na kraju je najinteresantnija slika koja je dosta intrigantna, ali je teško provjeriti njezinu vjerodostojnost. Naime, kombinacijom jedno 6 ili 7 orbitalnih fotografija uspjeli su složiti jednu sliku na kojoj se može razaznati jedna velika cilindrična struktura enormne dužine oko 4 km koja zbog svoje pravilnosti mogla bi možda predstavljati jednu ogromno davno oborenu svemirsku letjelicu. Dobro, sada kad bi vas netko pitao da u dvije rečenice kažete svoj zaključak na temelju svega izrečenog u emisiji, što biste rekli? Pa na osnovu svega što smo večeras diskutirali, meni je dosta logično da mjesec, premda je u biološkom smislu apsolutno sterilno tijelo, on je zapravo već dulje vrijeme nastanjen i korišten za nečije svemirske baze koje su vjerojatno funkcije istraživanja Zemlje i našeg sunčevog sustava. Mnogo tih slika naravno nije dospjelo do javnosti, ali ovo što je dospjelo u javnost, pa makar bile retuširane, pokazuje dovoljno detalja nad kojima se valja itekako ozbiljno zamisliti. I upravo to ćemo raditi cijeli tjedan do iduće emisije. Hvala vam na gostovanju, bila je ovo priča o jednom drugačijem mjesecu od onog kojeg znamo, mjesecu koji je možda šupalj, mjesecu koji je možda umjetno postavljen u orbitu i možda svašta drugo, ali opet malo manje možda, mjesecu koji stoljećima pozornica mnogih neobičnih pojava, mjesecu koji sadrži velike građevine, mjesecu po kojem se nekad nešto kretalo, možda se nešto još uvijek kreće, koji je malo drugačiji, dakle, iz onog mjeseca iz ljubavnih pjesama, ali i bar toliko zanimljiviji. Doviđenja i laku noć.